Drage moje gledateljice i gledatelji, onako brojnih glazbenih događanja, red je da najavimo i poneko filmsko događanje. Doduše, filmska događanja nisu tako česta kao glazbena, ali postaju sve češća. Tako će se ove godine po prvi put održati festival domoljubnog filma, a o njemu će nam nešto više reći moji današnji gosti. To su gospodin Marijan Capek, dopredsjednik Udruge dragovoljaca Domovinskog rata Zaprešić, autor festivala, i Zdravko Grabušić, jedan od promotora festivala. Gospodo, dobro mi došli. Dobar dan. Dobar dan vama i svim gledateljima Laudato televizije. Počet ćemo s gospodinom Capekom. Evo, meni je odmah zazvonilo ovo domoljubnog filma. Znači li to da je stvaralaštvo, što se tiče domoljubnog filma, bogato pa se želi to prikazati, ili ovo domoljubnog znači da imamo malo domoljubnih filmova pa je, evo, potreba da potaknemo autore da rade više domoljubnih filmova? Zbog samog pomanjkanja tih domoljubne teme i filmova sa takvom tematikom, mi smo i odlučili na festival Gordan Ledere da bi općenito ljudima pokazali da imamo veći opus samih dijela sa tom tematikom. Mi smo došli do jednih nekakvih podataka da imamo, samo recimo HRT ima 400 filmova spremnih produkcija, mi ih ne gledamo ili ih vidimo jedno 20-ak tek na našim programima. Ne? Općenito i kroz povijest i Hrvata prolazimo svaki dan, gledamo TV dnevnik, TV kalendar, tamo se ne vidi, tako reći, ništa. Jako malo je okrenuti smo prema povijesti koja nam se dogodila bliže i dalje. I zato smo mi krenuli da otvorimo vrata ljudima, da dođemo u njihova mjesta i da im pokažemo da postoji jedan široki opus svih filmova, znači nekakvih 1000 filmova je trenutno u dokumentarnih u zraku kojih niko nikada nije vidio, a mi ćemo probati doći do njih i normalno ljudima prikazati. A dakle, filmova ima. Bogu filmova hvala, ima ih i dakle, samo traži se jedno mjesto, jedan prostor da se ti filmovi pokažu. Gospodine Grabušić, znači li ovaj festival da će se prikazivati filmovi uglavnom vezani uz tematiku Domovinskog rata ili je tematika, evo, povijesna, šira? Pa ne, prikazivat će se naravno filmovi iz Domovinskog rata jer mi smatramo da to razdoblje naše povijesti nije baš onako obrađeno da bi naša djeca i mladi stekli pravi uvid što se događalo, ali zasigurno će biti i tematika iz hrvatske povijesti. Bože moj, pa mi smo narod koji je tu od stoljeća 7. Prema tome imamo puno toga za reći i za pokazati. Dio filmova je snimljen, dio filmova nekih čak i nije snimljen i možda će to biti čak i podstrek našim redateljima, autorima da i snime neke domoljubne filmove ili filmove s tematikom hrvatske povijesti. Dakle, recimo jedno Gvozdansko, Zrin, recimo takve stvari možda nisu snimljene, a da su tu Amerikanci u pitanju, vjerujte mi, oni bi napravili i dokumentarne i igrane filmove i možda pokupili Oscare na tu temu. Dakle, to je bit problematike. Ima događaja, ima svega, nešto je snimljeno, nešto nije, pa ako ćemo ovim festivalom barem nekog potaknuti da još nešto malo damo na korist hrvatskom narodu, naravno da ćemo biti jako sretni i zadovoljni. Makar filmova ima. Filmova ima, samo treba otvoriti vrata i početi ih prikazivati, jer velim, malo smo tu, malo je država i televizija malo tu zakazala, ne? Evo pa smo mi mali ljudi, branitelji. Mali, mladi, mladi. Relativno mladi, ne? Ljudi smo odlučili da mi sa svojim projektom otvorimo vrata. E sad, koliko ćemo uspjeti, nadamo se da budemo, ne? Uključili smo tu braniteljsku populaciju, građansku populaciju, nadasve i krenuli smo prema školskoj djeci. Znači, 7. i 8. razred. Dolazimo u općine, dolazimo u škole, tražimo razvoj. To je zanimljivost ovoga festivala. Dakle, ovaj festival je putujući festival. Tako je meni došlo kad sam malo gledao ideju. Ne samo da je putujući dakle, u ovom prvom svom prikazivanju, jer će putovati od mjesta do mjesta, vi ćete nam malo kasnije reći u kojim mjestima će se sve zapravo filmovi prikazivati, ali vama je ideja da vi prođete cijelu Hrvatsku sa ovim festivalom. I to je vrlo zanimljiva ideja. A i tu imate dosta iskustva kao braniteljska populacija. Pa naravno, pa želimo normalno da čitavoj Hrvatskoj približimo i tu ideju i da se čitava Hrvatska uključi u sve to skupa. Recimo, za početak išli smo ovdje što je nama bliže, jer s nečim moramo početi.
ali već svi znaju, odnosno većina ljudi koja je zainteresirana zna što će se dešavati. I mi već sad imamo za sljedeću godinu neke upite i mjesto gdje ćemo gostovati. Naravno, sad fokus nećemo skretati s teme. Nama je sad najbitnije ovo što će biti kroz desetak dana kad će se festival službeno otvoriti, pa ćemo vam kasnije reći gdje će biti, što će biti. Ali u svakom slučaju, i čini mi se da postoje nekakve projekcije, Marin, ako se ne varam, da bi oko 4 do 5 godina kompletne sve županije, veći gradovi i mjesta bili obuhvaćeni. Znači, to je bio, kao što je nekad bio, ako se sjećate, stari se sigurno sjećaju teatra u gostima, ovo bio jedan filmski festival u gostima. To nam je u biti bilo namjerno. Malo ću vam ja i pokušati i objasniti koncept našeg festivala. Molim vas. Naš koncept ide da približimo filmove ljudima koji definitivno nemaju prostora ni vremena doći karikirano u Zagreb u jedan kinematograf, nego mi možemo doći kod njih u jednu sportsku dvoranu, nekakvi kulturni centar, kinodvoranu, dođemo i imitiramo. Mi smo odlučili na način da idemo po županijama, da nam partneri budu županije, braniteljske udruge, zato što je ovo kad ste vi spomenuli da imamo nekakvo iskustvo, imamo iskustvo i da smo mi svi pretežno branitelji sa svih raznih područja. Naša udruga, nisam je predstavio, naša udruga inače je udruga dragovoljaca Domovinskog rata grada Zaprešića koja je smještena na teritoriju grada Zaprešića, grada Oroslavlja, općine Jakolje, Bistre, Brdovca. I ona djeluje na tom području i na tom području jako puno branitelja bilo koji su bili na svim ratištima. I sad mi koristimo normalno te situacije poznanstva s jedne druge tako da ulazimo u županije preko braniteljskih udruga. Normalno sa partnerima županijom koji će nam raditi. I koncept je zamišljen, znači da nismo jedan dan u glavnom gradu karikiranoj županije Zadru, nego smo u 7 dana u Pakoštanu, drugi dan Sukošan, Bibinje. Da, ta mjesta koja su blizu. Ko ima recimo adekvatnu dvoranu ili nešto tako i pokaže interes. Može, tako, ko može organizirati. Normalno, i ko pokaže interes. To je lijepo, dođite ljudima, donesete im lijepo film, zajedno se još malo podružite, educirate. Upravo tako. To je zanimljiva ideja. Zanimljivo je ime festivala, Gordon Lederer, to sigurno nije slučajno. Nije slučajno, dakle, znaš što je Gordon Lederer, dakle, nas snimatelj koji je tragično stradao, odnosno bio je tragično stradao, bio je jednostavno ubijen čovjek koji ga ubio, danas je živ i zdrav, njemu se ne sudi. By the way, ovih prosvjeda što su bili u Vukovaru, to je jedna od tih bolnih tema naše povijesti, dakle, to je tak. Vjerujemo da će njegova supruga, gospođa Ana Lederer, odazvati se i otvoriti taj festival, što je nama jako bitno. Festivalski dan, odnosno festivalske večere počet će sa njegovom snimkom sjajnog banijskog jutarnjeg praskozore. To je recimo ne znam, nešto najljepše valjda u tom ratu domovinskom što se je snimilo, njegove snimke. Evo, igrom slučaja današnji ministar branitelja Tomo Medved je baš u prvom planu. Vidjet ćete kak je Tomo Medved sa brkićima i sa kapom i sa puškom izgledao o tome svemu. Dakle, evo, to smo odlučili i uvijek prije početka emitiranja filma spustit će se nekoliko sekvencija iz tih banijskih jutarnjih praskozore, naravno uz glazbu skupine Dire Straits i pjesmu Brothers in Arms. Evo, spominjamo dakle, te prve projekcije. Prva je zakazana za 27. listopada u Bistri, u 18 sati. Tada će biti otvaranje festivala. Tako je, otvaranje festivala. I počinje s kojim filmom? Počinje sa filmom što je čast i za vas, vaše autorice Ane Prkačin. Nade Prkačin, pardon, i produkcija Laudato TV, a zato smo danas i ovdje. Dakle, štafeta krva, štafeta smrti. Dakle, to je... Evo, recite nam malo da konkretnije sad ove datume, da, dakle, gdje će se sve prikazivati. Evo, možda neki izbor, ne moramo možda toliko detaljno ići. Nismo spomenuli, recimo, što se tiče samog izbora. Dakle, mi smo ljudi koji smo osmislili neke stvari, ali... Znate, prikazivati filmove ovako i onako po nekakvom kriteriju, mi jednostavno nismo dovoljno ni stručni, ni educirani, pa smo napravili prosudbeno vijeće. Ja ću pročitati imena tih ljudi. Dakle, to su tu ljudi ima koji, zanimljivih koji i važnih imena. Što znaju što je filmi koji su, dakle, tu je akademik Marko Samaržija, proslavni redatelj Jakov Sedlar, redatelj Obrat Kosovac, general Stipčić, knjižnik Nenad Piskač, knjižnik Hrvoje Hitec i dakle, povjesnik Ivan Samaržija. Dakle, to su ljudi koji su radili izbor filmova. A krenut ćemo dakle, sa 27. U Bistri, Štafeta smrti, a nakon toga drugi film, bit će tu dva filma, dr. Franjo Tuđman, junak Hrvatskog domovinskog rata. Onda idemo u 2.11. se selimo u Krapinsko-zagorsku županiju u Oroslavje.
imamo Krvavu berbu grožđa i Maribor, najveće stratište Hrvata, film Romana Leljaka. Ne ovaj, slučajno, baš u Oroslavi jer jedan dio je sniman u Oroslavi. Naime, 45. godine svi znaju za događaje koji su dešavali Blajbro križni put. Međutim, u Oroslavi u gradu bio jedan sabrni logor i to je prikazano u tom filmu. Da, to film. Nakon toga, 3.11. idemo u Jakovlje. Prikazujemo film Ovčara. Dakle, od Kajkića i sindikata tako specijalne policije znate sve što se događa, da sad ne elaboriram, naša je tema film, a ne nešto drugo, ali to je jasno. I Jazovka, naravno, kao drugi film. U petak, 9.11. idemo u Brdovec, u dvorani ćemo prikazati film 55. Igrani film reditelja Kristijan Milića o događajima u Kusonjama. Tako. Mislim da smo već vidjeli na televiziji, ali nije loše da ga ljudi ponove. Tako je. Petog, subotu, 10.11. u Zaprešiću, film Jakova Sedlara, premijera 1918-2018, 100 godina srpskog terora. Vrlo zanimljiv dokumentarni film, traje sat i nešto. Na što smo jako ponosni, da, to je premijera na ovom kraju. Tako je, i drugi film Ovčara. Dakle, vidite, uvijek imamo dva filma i još jedan rezervni film u slučaju da ne bi možda tehnika nešto zakazala. Dakle, mislili ste na sad. Da, gledajte, ne možemo ljude varati. Mi imamo dobru ideju i sada vam se desi nešto, recimo, ne može se prikazati, zgrebe se CD. Tako, uvijek da. Moramo jednostavno biti spremni da ne bi odmah sama ideja ispala smiješna i da ne bi ispalo neko minirao nešto i tako. Znači, gledatelji sigurno neće biti zakinuti. Ne, sigurno ne. A i naravno svečano otvaranje, kao što smo rekli, 27.10. sljedeću subotu. I kakve su reakcije, evo vi sada lagano krećete s promocijom moga festivala, kakve su reakcije ljudi, branitelja, pogotovo u ovim mjestima gdje dolazite? Evo, mogu vam reći, jer evo, ja sam stvarno sam 24 sata. Čovjek mora živjeti 24 sata festival da bi osjetio festival. I mogu vam reći da s kim god razgovaramo, gdje god dođemo, s kim, nema tu gdje nismo došli do onoga da je to je takva podrška, da te samo puni snagom i energijom da ideš dalje. Realno gledajući tu, kad gledate, to nas je umjetničko vijeće, pa smo tu nas dva, pa imamo još jedno 4-5 ljudi, da ne zaboravimo i našeg direktora koji danas nije mogao doći, gospodina Poturicu, koji je izrazito puno radi na tom filmu. Hoću vam reći, malo nas je, ali nas to toliko puni kad vidimo koliko su ljudi zadovoljni sa takvom idejom i oduševljeni da evo guramo i nadamo se da ćemo uspjeti sve to kad smo zamislili i pretočiti u nekakvu u taj ozbiljnost, što bi se reklo. Možda treba reći da recimo zadnjih par mjeseci se intenzivno radi na tome, ali sama ideja je jedno dvije, tri godine. Da, ali je, gledajte, ideja i realizacija, to je tak. Znate, tako. Imate ideju, sad ajmo prikazivati filme. Ko smo mi? Mi smo možda tako filmoljupci, ali o tome svemu ne znamo. Neko zna malo više, mnogi ništa. Prima tome treba složiti vremena, skupiti pravo ekipu. I ono što smo ponosni, to je upravo to prosudbeno vijeće. Trebate vi ipak te ljude dovesti. Tako je, tako je. Ne možete doći samo, ne znate, mi nekakvi dragovoljci, mi bi ovo i ono. Jasno, oni možda bi rekli, čujte, vi dragovoljci, stalno su neki problemi s vama. Ne? Ja se nadam da smo uspjeli našim gledateljima prikazati da je to evo, vrlo ozbiljna organizacija, da to nije samo nekakva inicijativa koja je izašla iz nekakvog entuzijazma samo ili isključivo samo nekakve emocije, pa evo idemo na brzinu nešto sklepati. Dakle, postoje ozbiljni ljudi, ozbiljna imena, ozbiljni rad stoji iza ovoga festivala, tako da se nadam da će to prepoznati naši gledatelji, da će doći. Htio bi samo vam reći, neće stereotip u društvu govori da su branitelji čelavci, kladioničari, da su, ne znam, jedan dio ono zločin, u najmanju ruku loši ljudi. Ne? Sad mi hoćemo stvoriti malo drugačiju percepciju samog branitelja. Ima ljudi koji žele raditi, koji će raditi i koji su tu da ipak malo pomognu i našoj djeci. I hoću da u biti želimo da sami ljudi shvate da smo mi tu evo, normalni i da smo, nismo više loši, ne smo i dobri. I da... A dobro, to se zna više. I da volite film, kao što i mladi ljudi vole film. Naravno, ali očekujemo toj promociji župane i Zagrebačke, Krapinsko-Zagorske gradonačelnika. Dakle, mi sad govorimo o tom otvaranju nekoliko sljedećih dana. To je za ove godine, za 2018. je gotovo. Ali ja sam vidio da već razmišljate o 2019. Pa zovu nas ljudi, to je stvar. Ali to ćemo raditi recimo drugi, treći mjesec, pa onda devet, znači ljeto ćemo ostaviti. Dakle, festival već ima nade da postane jedna tradicija. I ne samo da se održava ovako u jednom periodu godine, nego da u tokom cijele godine. On je zamišljen da bude nacionalni kroz čitavu godinu. Možda ćemo mi još doći do neke bolje ideje kroz godinu. Vidjet ćemo gdje smo možda pogrešili. Pa malo u komunikaciji s ljudima. Više ljudi više zna. Mi već u drugom mjesecu bi trebali krenuti
Sad smo obišli zapadni dio županije. Sada idemo na početak. U proljeće smo dogovorili srednji dio županije. Pa onda idemo nakon toga u Krapinsko-zagorsku županiju. Dobro, to je sve bliže. Ali... To je sve treći, četvrti mjesec. U osmom mjesecu smo gosti u Hrvatskoj Kostajnici. To će biti sjajno. To će biti sjajno, sigurno. 10. koloze, Gordon Leder poginuo, bit ćemo na brdu Čukur. Tako je, tu imamo 5 dana. Onda imamo 9. mjeseca i početkom 10. Zadar i normalno u 11. mjesecu Vukovar. To nam je plan za sljedeću godinu. Ne? Evo, toliko da... Evo, ja vam želim puno sreće da se taj plan i ostvari i puno Božjega blagoslova i da vam dođu sve te lijepe ideje i nove ako treba i da istina o Domovinskom ratu, ali ne samo o Domovinskom ratu, da ova je tu će biti o hrvatskoj povijesti teme, da, evo, da dođe do što više ljudi, pa posebice mladih ljudi koji možda nisu upoznati sa mnogim stvarima, a važno je da se upoznaju i da to pravilno vrednuju. Gospodine Cape, gospodine Grabušić, hvala vam na gostovanju. Do neke sljedeće prigode, jer očito ćemo mi još morati najavljivati neke događaje. Sigurno. Hvala i vama i pozdrav svim vašim gledateljima. Dragi gledatelji, čuli smo evo prvi festival domoljubnog filma. Bliži nam se 27.10. u Bistri je prva otvaranje festivala i prva projekcija s početkom u 18 sati. Festival nosi naslov Gordan Lederer. Nešto vrlo lijepo, jedna vrlo lijepa inicijativa potekla od branitelja koja će, vidimo, obići cijelu Hrvatsku, nadamo se, kroz sljedeću godinu, ali i u daljem sljedećim godinama. Vi koji ste u okolici Zagreba ili u samom gradu Zagrebu, napravite jedan izlet, bit će tu projekcije filma u više mjesta nedaleko Zagreba. Napravite jedan izlet, podružite se s ljudima, nešto lijepo i vidite, izvedete lijepo ženu, muža, djecu, da nešto ovako lijepo vide, ali i da nešto nauče. Mislim da bi bilo šteta to propustiti. Do neke sljedeće emisije, čujte i počujte. Lijep pozdrav!